Đuro Sudeta, Mor. U davno doba neko živio je mladić jedan koji je imao dušu koja je razumjela drveće i životinje, koja je smirivala vjetrove nad šumom i bijesove čopora zvijeri. On je imao dušu koja je bila moja i prozora u kući u kojoj sam stanovao. Ona je bila vaša i svih onih koje su imali, pa su je zaboravili. Ovako u uvodnom dijelu Mora priča Grana Jorgovana, a mi ne znamo da li je glas Morov, Piščev ili glas Grane. Ova fantastična pripovijest je pravi hvalospjev prirodi i njenom skladu u kojem se pripovjedanje gotovo i ne osjeti. Ono je samo podloga za lirski doživljaj i ugođaj. Sudetin Mor osvaja nas pričom, likovima, bogatstvom slika, stilski izraženih sredstava i binarnih riječi. Osvaja nas i snagom ljubavi između djevojke Šu i mladića Mora. Ljubim vas, Šu, ljubim, to je sve što znam. U večeri sumorne kradem vam se pod prozore, bacam vam bokor šumskih ruža u sobu. Slike prirode su uvijek u suglasju sa stanjem glavnog lika, a priroda suosjeća i pati s njim. Čista i iskrena ljubav je pogašena kao što se gazi trava, sječe šuma ili ubija priroda. Tko je to učinio? To su učinili oni kojima je smisao u laži, novcu i koristoljublju. Može li se ljudskost i prirodnost negirati u ime napretka? Naravno da ne može. Zbog nepravde koje je doživio, Mor nestaje i pretvara se u vukodlaka, postavši dio prirode u kojoj i pripada. Sada je to neki drugi svijet na granici dobra i zla, života i smrti. Nije sretan, ali čežnja za nekadašnjom ljubavi još titnja u njemu. A on čeka svako predvečerje kako pada lišće u krošnjama i huji vjetar kroz gole, puste grane. Svaka stranica ove pripovijesti istovremeno je i pjesma, i slika, i glazba. On otkriva ljubav kao smisao postojanja.